Došlo u hadisu Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja znam zadnjeg čovjeka koji će ući u džennet. Uće puzajući, pa će vidjeti da su ljudi uzeli svoja mjesta, nema on mjesta, pa će se vratiti gospodaru za uđel, pa će mu kazati: gospodaru, ljudi su zauzeli svoja mjesta, gdje ću ja? Kaže: idi, vrati se, i kaže: idi na svoje mjesto. Pa će ući ponovo, pa će vidjeti da su ljudi zauzeli svoja mjesta. Pa će kazati isto, pa će reći gospodara za uđel, kaže: govori šta želiš. Ti sad kaži šta bi volio. Pa će tražiti, pa mu kaže gospodar: tebi pripada kao 10 dunjaluka. Tvoje je znači kao 10 dunjaluka. Imaš toliko bogatstva i toliko prostranstva. Ovdje se sporiš s komšijom za pola metra ograde 30 godina. Na sudu. 30 godina ljudi se spore za da pomjeri ogradu iz tvoje zemlje. Tamo imaš 10 dunjaluka, sve tvoje. Niko neće prići, neće niko ništa tvoje uzeti. Kaže, pa će reći ovaj čovjek: gospodar moj, kaže, zar ti se sa mnom ismijavaš, a ti si, kaže, vladar. Ti sa mnom ismijavaš. Ne može vjerovati on da to njemu pripada. Pa se poslanik sasvim nasmio, tako da se vidjeli njegovi kutnjaci. Sallallahu ala rasulillah.